Napustila nas je Milka Milinković, osoba neuništiva duha i zaraznog optimizma. Milka Milinković je najtrofejnija hrvatska paraolimpijka i jedini sportaš na svijetu koji ima 10 nastupa na paraolimpijskim igrama. Mislim da je ona ostavila jedan neviđen trag, ne samo sa sportskim rezultatima, nego i onim ljudskim. Puno je sportaša u kojima je ona bila uzor. I mislim da je sve zajedno jedna velika, ajmo reći, tuga posle ovoga, jer gledajući ne samo ono rezultati što ona napravila, nego je ovako kako smo se družili s njom, na koji način je pristupala sa svemu pozitivom i sa srčanošću, ono što bi rekli sa dušom, i ulazila u svakakav problem i pokušavala riješiti način najbolje ono što se može, posebno za sportaše, kao funkcioner. Mislim da je strahovito zadužila sve nas. Milka Milinković rođena je 1955. godine u selu Dabar, Sanski most u Bosni i Hercegovini. Kao djevojčici u 13. godini dogodila joj se nezgoda, odnosno pad strešnje, nakon čega je ostala vezana za invalidska kolica. Upravo zbog te nezgode seli u Kraljevicu na liječenje, gdje i ostaje čitav život. A u svoju Kraljevicu donijela je sa brojnih natjecanja više od 200 odličja. 1972. godine otputovala je na svoje prve paraolimpijske igre, a od tada ih, zahvaljujući svojim sjajnim rezultatima, gotovo da i nije propuštala. Sve je krenulo sa košarkom u kolicima, a Milka Milinković osvojila i prvu hrvatsku medalju na paraolimpijadi, i to u Barceloni 1992. godine, gdje je osvojila broncu u bacanju koplja. Nabrojiti sve njene sportske uspjehe i nagrade je nemoguće, a nabrojiti ljudske kvalitete još je i teže. Zbog svega toga nagrade i priznanja dobivala je izvan sportskih terena, u Kraljevici i Rijeci, ali i u Zagrebu, gdje je najviše odlikovanja primala od predsjednika Franje Tuđmana i Ive Josipovića. A na pitanja o svojim uspjesima uvijek je odgovarala: život je sam po sebi veliki uspjeh. Sve ovo ostalo samo je nadogradnja.